Radovi na drugoj cijevi tunela Učka odvijaju se prema planu. Za sad je probijeno 1,2 od ukupnih 5,6 km. Zaista sam impresioniran s onim što sam danas vidio, budući da smo evo po prvi puta službeno, nakon što smo otvorili radove na drugoj B2 fazi, činjenica je da radovi idu jako dobro. Na projektu vrijednom 200 miliona eura koristi se najsuvremenija oprema. Uključena je hrvatska građevinska operativa, pa i ovdje od 400 radnika, uglavnom gotovo 100% su Hrvati. U suradnji sa Bina Istrom radi se na završetku cijelog projekta, odnosno završetku punog profila Istarskog Ipsilona do Matulja, koji uključuje dva vijadukta, Limska Draga i Mirna, koji nisu u punom profilu. Cilj je do kraja ove godine početi spojiti se u Matulji sa hrvatskim autocestama, što nam je cilj, tako da se može od Pule do Zagreba praktički za nekih 2,5 sata do 3 sata doći bez zaustavljanja. Dnevno kroz tunel Učka prođe 10.000 vozila. Otvaranjem druge cijevi omogućit će se bolja povezanost, pogotovo u turističkoj sezoni, ali i sigurnost na cesti. Napominjem da nije samo druga cijev tunela Učka 5,6 km, nego i dionica koja je iza nas Vranja Učka 1,9 km, koju planiramo otvoriti do kraja ove godine, praktički godinu i po dana prije roka. Time dolazimo cijeli Istarski ipsilon prema Primorsko-goranskoj županiji. Dnevno se probija 5 do 10 metara tunela sa svake strane. Za dužinu od 5,6 km bit će potrebno više od 2000 miniranja. Nakon probijanja na red dolazi izgradnja betonske oplate tunela, kolnička konstrukcija i odvodnja. Tunel bi se fizički trebao probiti negdje sredinom u ljeto 2023. a radovi bi kompletno trebali biti gotovi godinu dana kasnije, negdje sredinom 2024. godine. Iz Bina Istra napominju kako se prilikom izgradnje vodi briga o očuvanju okoliša i sigurnosti radnika.